Oblici reljefa i oblikovanje reljefa vanjskim procesima. Današnji izgled zemljine površine posljedica je djelovanja unutrašnjih sila i vanjskih procesa koji neprestano mijenjaju reljefne oblike. Unutrašnje sile uzrokuju pokrete zemljine kore, vulkanizam i potrese, te je razlamaju, spuštaju i izdižu njezine dijelove. Vanjski procesi sravnjuju zemljinu površinu. Vanjske sile koje djeluju na reljef su voda, led i vjetar, te živi svijet. Sunce utječe na promjene temperature. Uslijed zagrijavanja i hlađenja zemljine površine dolazi do drobljenja i usitnjavanja stijena. U hladnim područjima stijene se drobe pod utjecajem leda. Voda se zbog niskih temperatura može zalediti u pukotinama stijena. Zaleđena voda ima veći volumen od tekuće vode, te se širi, pritišće stijenu i uzrokuje njezino pucanje i trošenje. Usitnjene stijene raznose vanjski čimbenici koji ih time mogu dodatno usitniti. Kada se snaga vode, vjetra ili leda smanji ili prestane, materijal koji su prenosili se taloži. Riječni reljef. Voda utječe na nastanak riječnog reljefa. Dok potok ili rijeka teku niz planinu, goru, brdo ili brijeg, oni ih polako troše tako što uzimaju čestice stijena i povlače ih u svoj tok. Rijeka prenosi rastrošeni materijal te ga taloži na svojim obalama i na dnu korita. Tako si tekućice usijecaju korito na planini ili gori. Riječna korita imaju oblik slova V, a njihovim širenjem nastaju riječne ili potočne doline. Riječna dolina obično se stvara u planinama kao vododerina strmih strana usječena brzacima. Dok teče u nizinu, njezina se brzina usporava, a dolina proširuje. Približavajući se ušću, rijeka teče kroz široku vodoplavnu ravnicu. Tijekom milijuna godina nakon prestanka kretanja zemljine kore, djelovanjem vanjskih sila, a posebno vode, neke su planine snižene. To su stara gorja, nisu visoka i imaju blage padine. Zbog usječenih riječnih dolina naseljena su, prometno prohodna i bogata rudama. Mlade planine su mlađeg postanka, te su kraće bile izložene djelovanju vanjskih sila koje oblikuju reljef. Visoke su, nazubljenih vrhova i strmih padina u koje su rijeke usjekle duboke klance.
rijeđe su naseljene nego područja Starog Gorja. Krški reljef. U geološkoj prošlosti prije više stotina milijuna godina na dno mora taložile su se ljušture brojnih školjkaša. Od tih su ljuštura nastale vapnenačke stijene. Iako su tvrde i masivne, one su topljive u vodi. Voda ih nagriza i stvara reljefne oblike koje nazivamo krški reljef. Tipično obilježje krškog reljefa ili krša je malo vode na površini, a mnogo u podzemlju. Djelovanjem vode stvaraju se brojni krški reljefni oblici na površini i unutrašnjosti zemlje. Površinski krški reljefni oblici se lako uočavaju. Škrape su plitka udubljenja u obliku žljebova s oštrim vrhovima. Nastaju zadržavanjem kapljica rose, mraza ili snijega u pukotinama vapnenačkih stijena. Kamenice su nešto dublja udubljenja u vapnenačkoj stijeni. Ponikve, doci ili dolci su ljevkasta udubljenja ravnog dna. Mogu nastati otapanjem stijene na površini ili otapanjem stijene u podzemlju, zbog čega se površinski dio urušava. Spajanjem više ponikvi nastaju uvale ili izdužena udubljenja u vapnenačkim stijenama. Na dnu ponikve često ima plodnog tla, stoga se u njima odvija poljoprivredna djelatnost. Krška polja su najveći krški površinski oblici. Dno im je ravno, a rubovi strmi. Većinom ih prekriva debelo i rahlo tlo, pa se u njima odvija ratarska djelatnost. Zbog toga su krška polja i najnaseljeniji dio krša. Krškim poljem često teku rijeke koje na jednom kraju polja izviru, a na drugom poniru. Te rijeke zovemo ponornicama. Voda teče kroz podzemlje. Ondje se, prelazeći preko stijena i otapajući ih, obogaćuje mineralima, pa je stoga voda u kršu vrlo kvalitetna za piće. Nakon puta kroz podzemlje, ta voda ponovno izlazi na površinu zemlje. Tako nastaju krška vrela ili snažni izvori vode u kršu i vrulje, podmorski izvori vode. Stijene od kojih je građen krš vrlo slabo zadržavaju vodu na svojoj površini. Zbog toga su jezera u kršu fenomen. Podzemlje krškog prostora izrazito je prošupljeno, puno je prirodnih tunela i šupljina koji su nastali djelovanjem vode.
To su jame i špilje, podzemni krški oblici. Jame su podzemni okomiti kanali u vapnenačkim stijenama. Špilje su prošireni podzemni vodoravni kanali. Špilje i jame često su ukrašene sigama. Oblici siga nastali na špiljskom podu nazivaju se stalagmiti, a oblici siga nastali na stropu špilje su stalaktiti. Podzemni reljefni krški oblici nazivaju se i špiljski nagib. Nastaju otapanjem stijene te njezinim ponovnim taloženjem prilikom kapanja vode. Obalni reljef. Svojim djelovanjem na obalu more oblikuje obalni reljef. Obalni reljefni oblici su klifovi, pjeskovite plaže, sprudovi i lagune. Klifovi su strmi i stjenoviti dijelovi obale koji nastaju djelovanjem valova na meke stijene. Valovi udaraju o stijene i tako ih troše. Stijene se odlamaju i urušavaju u more. Na niskim obalama valovi morske struje talože materijal te stvaraju pješčane obale ili žala. Velike nakupine pijeska nastale radom valova mogu stvoriti poluotok ili otok. Tako nastali poluotok ili otok nazivamo sprud.
mora koji su sprudovi odvojili od ostatka mora nazivamo laguna. Pusinski reljef. Pusinski tip reljefa najviše oblikuje vjetar. Velike razlike u temperaturi dana i noći u pustinjama izazivaju pucanje i drobljenje stijena. Tako usitnjene stijene vjetar prenosi i dalje usitnjava te stvara različite reljefne oblike. U pješanim pustinjama vjetar oblikuje reljefna uzvišenja koja nazivamo dine. Zbog neprestanog djelovanja vjetra, dine su pomične. Ledenjački reljef. U polarnim krajevima i na visokim planinama dugotrajno taložni snijeg pretvorio se u led. Led koji prekriva planine počinje kliziti niz njih. Upravo to klizanje leda glavni je proces stvaranja ledenjačkog reljefa. Led koji ovako teče niz padinu nazivamo ledenjakom. Ledenjaci stružu materijal u svojoj podlozi i prenose ga na svom putovanju. Klizeći niz planinu, ledenjak oblikuje ledenjačku dolinu. Ledenjačka dolina ima oblik slova U. U ledenjačkim dolinama vrlo često se mogu nalaziti jezera.